poštiva. Gradonačelniče, kluba predsjedniče, šatro snage protivničke, naobični estet, pičke. Gradonačelniče, kluba predsjedniče, šatro snage protivničke, naobični estet, pičke. Mi možemo, mi hoćemo, mi moramo. Predizborna je kampanja puna lažnih obećanja. Kroz čitavu ameniju s plakata se smiju. Vidi medvjeda i liju, majmuna i zmiju. Najčešći kanader Ivo požare što gasi krivo. Par miliona nije ništa dok je brodogradilišta vrte sa imovinom plaćenom gotovinom. A obećao na Splitskoj rivi da nećemo dok smo živi. U Hag poslati heroje date Europi da nas kroje. Pa mu dala glas po grbama sa što je protiv Srba, s kojim udruži se pizda i birače opet izda. Al zaboravna raja može i bez natječaja. London kada zato kazni proračun je tu pomazao. Dok se love profesori metropoli centar gori, imamo li mi za Ivu i kakvu alternativu? Debilanoviću je okej, biti gej mas head today, mazio bi drugove, povećao dugove. Već vidim mogućnost za krvavu budućnost, invalidska kolica za lica stjeralica. Gradonačelniče, kluba predsjedniče, šatro snage protivničke, naobični estet, pičke. Gradonačelniče, kluba predsjedniče, šatro snage protivničke, naobični estet, pičke. Rime su ti zgodne, ali malo se razvodne. Kad u trećem činu ne gruvaš nutrinu. Kada crnoj dodaš bijelu, pališ svjetlo u tunelu. Kumove su riječi, ali kako to da spriječi? Da ne ostavim si nadu, treba će mi za estradu. Netko će me od njih tužit, nego koga zaokruži. Ima žena Pušić, Vesna vidi kako koza tijesta. Čuda čini Photoshop, legala nam nudi dop. This is very nice, but it is up to us to finish all needed work, to finish and to fulfill all criteria. Taman sam se popalio, joint odmah zapalio. Kad ugledak daju dira ruka onog Gadomira, kojeg svojih obrvama štipa Mesić prva dama. Prodao bi nam HNS nacionalni interes, kojeg by the way nema. Evropa se snaži, sprema izvora da toči vodu, prodat ju mom narodu. Onako, flaširano, osjećam se faširano, osjećam se samljeveno i jebeno usamljeno. Ma imam se s kime družit, nego koga zaokružit. Ma imam se s kime družit, nego koga zaokružit. Nemojte uznemiravati javnost bez razloga. Ako su ljudi moji kolege krivi, što će posljedice?